dana riječi mu... Generala Hrvatske vojske, izuzetno dobrog čovjeka. Dobro večer svima. Pozdravljam Herceg-Bosansku županiju. Pozdravljam Zapadno-Hercegovačku županiju. Kada sam razmišljao kamo, rekao sam idem u moju drugu domovinu, domovinu mojih otaca, u domovinu mojih predaka. Idem ovdje u Herceg-Bosansku županiju, idem ovdje u Zapadno-Hercegovačku županiju, idem ovdje u Tomislavgrad, jer ovdje je krunjen. Ovdje je krunjen kralj nad svim kraljevima, hrvatski kralj Tomislav 925. godine. I nije slučajno što sam došao ovdje, već sama činjenica da ovaj grad nosi ime prvoga hrvatskog kralja govori o mentalnom sklopu, govori o domoljublju ovih ljudi koji su kroz 11 stoljeća pokazivali da hrvatski misle, da se bore za hrvatske nacionalne interese u sve nedaće koje su ih šibale kroz tih 11 stoljeća, ali nisu napuštali svoja ognjišta, ostajali su ovdje da štite hrvatske nacionalne interese. I zato sam došao ovdje uvjeren da ću se najbolje i najsigurnije osjećati među ljudima ovog Tomislavgradskog kraja, među ljudima ove Zapadno-Hercegovačke i Bosansko-Hercegovačke županije, jer ovo je moj zavičaj, isto onako kao što je do 8. svibnja bio moj zavičaj Hrvatska, Slavonija i Baranja. Slušao sam, čitao sam maćehinski odnos hrvatske vlasti u proteklih 18 godina prema ovim južnim krajevima Bosne i Hercegovine, prema ovom napačenom hrvatskom življu i napačenom hrvatskom čovjeku, a u posljednjih mjesec dana koliko boravim ovdje, u to sam se i uvjerio. I zato imajte na umu, imajte u vidu, kada su parlamentarni izbori, kada dolaze političari iz Hrvatske i prodaju vam jeftinu političku demagogiju, oni vam je prodaju samo zato da bi dobili potporu za glasove, za saborske mandate koji bi održali taj nenarodni režim u Hrvatskoj. Oni brinu samo o svojim interesima, ne o interesima hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, ne o interesima Zapadno-Hercegovačke županije, Bosansko-Hercegovačke županije, jer oni misle samo o svojim interesima. I svi oni saborski zastupnici koje ste poslali u Zagreb da se bore za interese Tomislavgrada, Herceg-Bosanske županije, Zapadno-Hercegovačke županije, ne bore se oni za vaše interese, oni se bore za interese vlastodržaca, jer im oni obećavaju da će im omogućiti još jedan mandat u Hrvatskom saboru, lagodan život i saborske mirovine. Vaša gospodarska situacija je identična gospodarskoj situaciji u Slavoniji i Baranji. I zato morate dići svoj glas, ne dozvoliti da se Hrvatska država ponaša prema vama kao prema 13. prasetu, ne dozvoliti i ne pristati na maćehinski odnos hrvatske vlade, jer vi ste stvarali Hrvatsku državu, vi ste bili bedem hrvatstva kroz punih 11 stoljeća na ovim prostorima. Pa evo, najbolji i najjednostavniji pokazatelj
pogledate kako vas se pljačka u ovoj Herceg-Bosanskoj županiji od strane naše matične vlasti, hrvatske vlade, je i ovo Buško jezero. Koliko vam daju sredstava u smislu isplate nadoknade odštete za korištenje ovog prirodnog i nacionalnog bogatstva? 850.000 maraka. Pa to je smiješan iznos. Ne dozvolite da vas pljačkaju, jer Hrvatska elektroprivreda mora odriješiti milijunske iznose godišnje ovdje u ovaj kraj Herceg-Bosanske županije. I vjerujte, uz ta financijska sredstva izgradili bi i infrastrukturu, izgradili bi prometnice, izgradili bi vrtiće za vašu djecu, stvorili bi uvjete dostojne čovjeka, dostojne života vašoj djeci, poput djece koja žive u Zagrebu. Imajte to na umu, imajte to u vidu, razmišljajte svojom glavom i ne dozvolite više da vas jeftinim demagoškim političkim parolama varaju, pljačkaju i od izbornih ciklusa do izbornih ciklusa prikupljaju vaše glasove. I na kraju želim da se večeras čuje glazba, pjesma, tambura. Ovaj koncert je sazvan i organiziran kao simbol zahvalnosti vama, zahvalnosti narodu zapadno-hercegovačke i Herceg-Bosanske županije, zahvalnosti mještanima Tomislavgrada što ste mi pružili iskreno utočište, jedan iskren i korektan odnos prema meni, jedan pošten odnos prema Domovinskom ratu, jer vi ste ljudi koji ste stoljećima patili, vi ste ljudi koji ste krvarili u Domovinskom ratu i vi znate što je žrtva u Domovinskom ratu. A vama, međunarodnoj zajednici i svim onim pripadnicima obavještajnih službi koji večera stoje ovdje, slušaju i bilježe što Glavaš govori. Glavaš govori Tomislavgradu. Glavaš poručuje hrvatskom narodu Bosne i Hercegovine da je Domovinski rat bio čist kao suza, da smo se branili od velikosrpske agresije i da za vrijeme velikosrpske agresije niti ja, niti moji suradnici, niti službena hrvatska politika predvođena doktorom Franjom Tuđmanom nije činila zločin. Dakle, ova presuda kojoj sam izložen u proteklih mjesec dana je rezultat politički montiranog procesa od strane vrhuške iz Hrvatske, a gledam vama čista obraza i poručujem vam, Branimir Glavaš nije naredio i nije učinio nikakav zločin za vrijeme obrambenog Domovinskog rata. Organiziran je kao izraz zahvalnosti vama i večeras neka uz zvuke glazbe, uz zvuke tambure, uz pjesmu naših glazbenika koji su vas došli ovdje pozdraviti, veselimo se dugo i dugo u noć, a hvala vam na gostoprimstvu koji ste pružili i mojim stranačkim prijateljima i meni osobno. Hvala lijepa.